Dobrodošli ljubitelji prirode i planinari. Evo nas opet danas, vrh broj 29, Oštrc. Visok je 752 metra i nalazi se u regiji 5 po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza Samoborskom gorju. Također nalazi se u Zagrebačkoj županiji i mi ćemo krenuti negdje pokraj mjesta Prišlini. Znači to je vjerojatno po nekom prezimenu ili tako neki naziv, a uglavnom veće mjesto je Smerovišće i tamo ćemo kao ići lijevo, vidjet ćete. Još na internetu vidim da piše da je vrh alpskog izgleda, znači trebalo bi biti veoma, veoma strmo ili tako nešto, strme padine, piramidalnog oblika. Očekuje nas, ja mislim, dosta dugo hodanje. Imamo dosta toga za obići, nekoliko mjesta gdje ćemo stati i posjetiti. Mislim da su čak dva planinarska doma, tako da dosta zanimljivosti. Nadamo se da će biti lijepo. Evo, kao i uvijek da vidimo sad otkud krećemo, koje su sve zanimljivosti, mjesta gdje ćemo stati i gdje nam je odredište. Ruta, evo ga, parkirat ćemo se, znači, ovdje negdje pokraj mjesta Prišlini, Žužići, znači, vidite, malo iznad. Evo, u Smerovišću idemo ovdje lijevo, kao što smo rekli. Evo, Samobor, Smerovišće, Prišlini. Evo, tu negdje ćemo se parkirati u tom dijelu. I onda krećemo. Prvi cilj, planinarski dom, Ivica Sudnik. I onda idemo ovom desnom rutom do Ptičjeg vrha, Paovud do planinarskog doma Željezničar i konačni cilj 752 metra, vrh Oštrc, evo tu je i Vidikovac, znači vrh Oštrc broj 29. I onda u povratku opet idemo pokraj planinarskog doma Željezničar, posjetit ćemo ovdje Dražićin kamen i onda se vraćamo, više ne idemo do Željezničara nego idemo ovuda i više ne idemo preko Ptičjeg vrha nego idemo ovud do planinarskog doma Ivica Sudnik i istim putem do automobila povratak. Evo, to je znači plan do Oštrca. Očekivano vrijeme hoda 2 sata i 15 minuta. 5,38 km udaljenosti, 340 metara uspona, to je očekivano. Evo profil uspona, znači imamo u početku 19%, evo dosta uspon, pa prvi planinarski dom, do Ptičjeg vrha 20%, 20%, prije planinarskog doma Željezničar 19%, i vrh Oštrice izgleda da nije veliki uspon. Spuštamo se do Dražićinog kamena, vidite. I povratak je evo 27-29, tu je veliki uspon u povratku. I na kraju povratak do automobila. To su naši ciljevi. Planinski put 2,85 km. Planinarski put 1,25, nekakvi put 1,28, ulica, znači vjerojatno asfalt, manje od 100 metara. Evo, to je očekivano. Vrijeme, kraj je ljeta, početak jeseni. Nadamo se da će biti dobro, ali vidjet ćemo kad stignemo. Evo, to bi bilo to. Pa sad da vidimo gdje smo se to u ovom tu dijelu uspjeli parkirati i da vidimo jednostavno izlet na vrh Oštric. Tu smo, stali smo, evo ga i sad krećemo. Kao i uvijek pokrenut ćemo rutu. Evo ga, našu komut rutu. Evo, Oštric. Navigation. Stali smo mrvicu iznad
ovog mjesta gdje se kreće, ali budete vidjeli, jako, jako malo iznad. Evo ga. Znači, evo mi smo ovdje. Vidite? Mi smo se tu parkirali malo iznad, a ovdje dolje je točka A. Znači sad idemo ovim tu cestom se malo spustimo i to je to. Idemo, ulazimo u šumu. Evo ga, pa krećemo. Početni dio prolazimo po kanjonu kojega je ovako urezala voda, vidite. U kamenu. Evo. Znači početak je ovakav, pa idemo dalje. Kako se penjemo, tako se počinje otvarati pogled, evo ga vidite. Znači već vidimo naselja, oblake i tako. Izašli smo s onog usjekline, s onog puta. Evo vidite, Samobor znak tu unutra. I sada se uključujemo na ovu veliku cestu koja vjerojatno vodi do planinarskog doma. Evo 5 minuta 1, 35 drugi. Evo, pa nastavljamo ovuda. I stižemo do našeg prvog odredišta, planinarski dom. Pa da vidimo okolicu. I šta sve imamo, evo imamo ljuljačke. Tu više njih, tobogane za djecu, znači s obitelji do... Možete ovdje doći. Evo. Nekakvi stroj. Evo ovdje prednji dio planinarskog doma. Kupice. Veliki dom. Ona gore je vjerojatno najbolja s pogledom. Oštric. Šojićeva kuća 50 minuta, to su naš cilj je Oštric vrh. Evo, servis za bicikle. Sušilica, to je drvo. Roštilj, kuhinja unutra, vidite. Ovdje je natkriveni dio. Pa ovdje se može gore. Da vidimo prednju stranu doma. Evo ga. Planinarski dom, Ivica Sudnik, 530 metara, veliki dom. Dol. Mi smo stigli od dolje. Radno vrijeme, subota, nedjelja, te po dogovoru. 8 do 17, 8 do 17. Evo imate Facebook, Instagram, email. Da vidimo ovdje šta ima. Tu je neka kuća. Idemo još vidjeti one stepenice, da li se može gore. Možda imamo kakvi pogled s terase. Končar. Opa. Ne znam, to je nedovršeno izgleda. Iz nekog razloga. Ovo je velika terasa, krov. Šuma je okolo pa baš se ne vidi. Možda zimi kad nema lišća, možda je tu super pogled. Ne znam, ako neko zna nek komentira. Pa da vidimo, ovdje nekud staza vodi u šumu.
Evo ga. To je veliko. Velika terasa, šteta što je nedovršena. Kad je već toliko napravljena. Ispred planinarskog doma. Dalje je parkiralište. I ovdje je neki balkon. Sjena. A to je to. Ne znam zašto je nedovršeno, ali vidite. Tako kako. Inače, evo predivno. Beton, velika terasa, planinarski dom. Tu je možda bio plan za neki hotel ili nešto tako, pa se na kraju nije ostvario plan. Kuhinja opet. Tu i da vidimo ovu to gore. Terasu. Ovdje izgleda ima neki pogled. To je najljepši stol izgleda. Da, da. Tu dođete i gledate dolje selo. Pogled na Samoborsko gorje i Žumberak. Mislim čak da je ondje tamo možda Japetić ili nešto tako. Mislim da bi mogao biti Japetić. Ovaj, na ovom lijevom dijelu, negdje ovdje. Evo, pogled na desno. To je znači planinarski dom Ivica Sudnik. Naša prva destinacija, prvo odredište na putu do Oštrca. Evo nas i na mapi, jedan. Vidite. Sad dalje nastavljamo, znači ovuda tamo. Sljedeći cilj nam je ovaj dva. Neki vrh ne glavni, ali evo da vidimo. Ptičji vrh. Evo. Sad idemo ovud tamo. Sljedeći cilj, Ptičji vrh. Evo ga. Nakon planinarskog doma Ivica Sudnik, evo veliki dol. Ne znam, to su vjerojatno dva planinarska doma u jednom. Dolazimo do raskrižja. Evo i ovdje. Ne znam da li vidite natpis. Planinarski dom Željezničar, 35 minuta lijevo. Planinarski dom Željezničar. A to su dva puta. Hofmanov put, 25 minuta. I Šojićeva kuća, 45 minuta. Ovdje tamo. A mi sad idemo ovim tu putem gore. Tu bi trebalo biti i Ptičji vrh. Znači naš sljedeći cilj, naše sljedeće odredište. A vratit ćemo se ovuda. Dolazimo iz smjera Veliki dol. I sad idemo ovdje desno. Vidim da ima put s lijeve strane i desno. Evo. I mi sad idemo ovdje. Nema nigdje oznaka, ali tu gore je znači taj Ptičji vrh. Među vrh na putu do Oštrca. To jest prvo do planinarskog doma Željezničar i onda do vrha. Evo ga, pa idemo dalje. Evo nas na Ptičjem vrhu. Stvarno spektakularno. Sada ćete vidjeti. Dosta je veliki uspon. Ali evo, možemo se osjećati kao ptice. Vidite taj pogled.
Sve oko nas su brežuljci, kuće i tako. Evo vidite, čak i Sljeme vidimo. Tamo je Zagreb pomagli dolje desno. A ovo je Samoborsko gore i vjerojatno Žumberak u daljini. Vidite uspon, veliki, i šume. Evo. Tu sve po vrhu ide staza. Po toj stazici tamo idemo dalje. Ptići vrh posljednji put. Još jedna snimka. Vidite Sljeme. Selo. I tu smo mi. Idemo sad do planinarskog doma Željezničar. Stigli smo s Ptićeg vrha i sad se spajamo s Hofmanovim putem, vidite ovdje, koji vodi od planinarskog doma Ivica Sudnik do planinarskog doma Željezničar. Evo, sad idemo do planinarskog doma Željezničar, 5 minuta. Ovim desnim putem, a u povratku ćemo se vratiti ovim lijevim putem, jer nećemo ići do planinarskog doma Željezničar. I stigli smo do planinarskog doma Željezničar, evo ovim putem. Onih 5 minuta uzmite sa dozom rezerve, budući da jako vam je veliki uspon, tako da treba će vam vjerojatno i 10 minuta uz male predaje. Evo, tu smo znači kod planinarskog doma Željezničar, sljedeći cilj će nam biti vrh Oštrec. Evo, sad ćemo malo pogledati, ovdje se ovo vrijeme nešto lupa, ne znam, neka instrumentacija. Vidite? A ovdje se nalazi planinarski dom. Pa da vidimo, ima puno klupica za sjedenje. Da vidimo kakav je pogled. Evo, ne znam, idemo prvo desnom stranu recimo. Filipov kutak. Evo vidite. Drva za loženje. Improvizirani stol od bačve drvene. Evo. Malo šmeha. Kupica za sjedenje, a ovdje je pogled. Znači tu si Filip sjedi i gleda. Pogled na Zagreb. Tu imamo Zagreb na dlanu. Tako. Ajde, idemo sad ovdje. Pokraj doma da vidimo ispred doma kako to izgleda. Sigurno isto lijep pogled. Opa. Ovdje. Tu smo. Preko ptičeg gnjezda. Evo tabla. Planinarski dom Željezničar, 691 metar. Daljinar. Tu pauzirajte ako vas zanima pa malo proučite. Samoborsko gorje. Evo vidite, svi vrhovi, planinarski domovi, sve tu. Radno vrijeme, subota od 9, nedjelja. Subota i nedjelja od 9 do 19. Evo još jedna tabla. Planinarski dom Željezničar Oštrec. 691 metar. HPD Željezničar Zagreb. Prvi izlet 17. svibnja. 1875. na Oštrec i Plješivicu. Povodu 100. obljetnice Planinarski savez Hrvatske. Da vidimo. Sponzori i donatori. Evo, general, predsjednik Republike, Stjepan Mesić, general Krešimir Ćosić, HEP, Zagrebačka županija, Bramac i tako dalje.
te puno sponzora. To je poća zahvale. Evo, pogled još jednom. Na Zagreb. Si tu dođete i gledate Zagreb. Sad je malo loše vrijeme, ali dok je lijepo vrijeme, sigurno je predivno. Mora biti. Ko na dlanu vam je Zagreb. Evo da vidimo, narodni heroj. Janko Gredelj. Vidite. Još jedan spomenik. 1916. do 1941. A ovdje je put od iz centra Samobora 2,5 sata, nije niti daleko. I planinarski dom Ivica Sudnik, tu ćemo se i mi, ja mislim, vraćati. Hofmanovim putem. Rude i Brasovje. Evo su mjesta. A ovdje možemo još ovako. Napravili smo naopaki kruk. Evo ovdje, prednji dio planinarskog doma željezničar. Dosta je star, trebalo bi ga malo obnoviti. Trebaju nam novi donatori. Tko može, neka donira. Još jednom da vidimo pogled. I to je to. Sljedeći cilj, naš konačni cilj, vrh Oštrc. I sad idemo do vrha Oštrc. Evo ovdje prolazimo pored ovog što lupa. Ne znamo, mislim da je to nešto s vodom, pumpa vode ili nešto tako. Evo, čujete. Vjerojatno crpilište vode ili tako nešto. Evo ovdje su neke antene, ventilatori. Su valjda vjetrenjače. Ili samo neke odašiljačke antene. Evo, iznad planinarskog doma smo. Tamo je pogled na Zagreb. I sad idemo tu gore do vrha Oštrc. Pa vidimo se na vrhu. I evo nas na vrhu Oštrc. Stigli smo. Evo ga. Vidite stol. Tu se nalazi veliki križ. Evo, puno je kamenja pa je nezgodno za stajanje, vidite. Ali evo ga, idemo po redu. Prvo da vidimo panoramu. Evo panorama. Puno je oblaka. Ali vidi se. Evo predivno. Još ću vam ovdje pokazati s ove ploče. Evo tu. Ovdje se nalazi žig. Vidite. Tako. Idemo sad ove ploče. Evo nas. Evo, to je najljepši pogled. Ovdje. To jest žik i ovo sve pogled, kako bi se Zagreb lijepo vidio da nema magle. Cijeli Zagreb. Predivno. Evo. Ovdje se nalazi žig i kao što sam rekao, ovaj veliki križ. Vidite, zastava. I tu je znači žig. A sam vrh se nalazi ovdje nešto dalje. Znači kad idemo od planinarskog doma željezničar, sam vrh se nalazi ovdje nekih 20 metara prije, ali je zarasao šumom. Znači okoliš je sve u šumi. Tako da su žik i vidikovac stavili ovdje nešto malo dalje. Nekih 20 metara dalje. Ali evo vidite. Ovdje je sam vrh. Evo. Vrh Oštrc 752 metra. Od ovud se dođe. Od planinarskog doma željezničar. I znači ovdje produžite još 20 metara. I tamo smo vidjeli križ, žik i vidikovac. Evo.
Pa da vidimo sad gdje se točno nalazimo na našoj komutruti. Evo vidite. Nalazimo se točno ovdje 4. Vrh Oštrc. Evo, stigli smo Željezničar, Oštrc. 752 metra i ovo tamo malo dalje je Vidikovac. Evo. Tako. I sad znači ja uzmem žig i nakon toga se vraćamo prema planinarskom... Ovaj mobito s rutom nešto zafrkao. Evo ga. Znači uzmemo žig i vraćamo se natrag prema planinarskom domu Željezničar i onda imamo još jedan malo na desno, idemo do jednog vrha i povratak natrag do automobila. Evo, vrh Oštrc je još jednom 752 metra. Evo, da vidite i mene kako sam stigao do ovdje. To je to, sve smo obavili, evo ga, i sad se vraćamo natrag. Znači, napuštamo vrh Oštrc i vraćamo se do planinarskog doma Željezničar ovuda. Evo, prolazimo pokraj doma Željezničar i idemo do Dražićinog kamena. Stigli smo, Dražićin kamen. Evo, to je vjerojatno ovaj kamen. I tu vam je također predivan pogled na Zagreb, ali u magli. Evo, malo smo bliže nego s planinarskog doma i ovdje su sela. Znači, malo je bolji vjerojatno pogled. Vidite kako je šuma oko nas i bregovi. A sad ću vam pokazati planinarski dom, evo ga. Znači, ovo desno je planinarski dom, a gore lijevo, možda vidite i križ, vrh Oštrc. Znači, bili smo kod križa i bili smo kod planinarskog doma. I sad se tu vraćamo i onda idemo desno tamo do ivice Sudnika. Evo. Vidite, tu su naselja razna. Ovo su vjerojatno rude. Ali nisam vam ja stručnjak za Samoborsko gorje, tako da možda i nisu. Evo, uglavnom Zagreb, Sljeme se vidi jako dobro i Torinj. Evo, i sprema nam se kiša izgleda. To je to, pa idemo sad do planinarskog doma Ivica Sudnik. Na putu od Dražićinog kamena do planinarskog doma Ivica Sudnik, evo, nailazimo na spomenik Majke Božja. Evo, dijeli utjehu, radost i mir svima koji ovuda prolaze. Vidite, to je na putu do planinarskog doma Ivica Sudnik. Evo, pa idemo dalje do planinarskog doma. I evo, opet stižemo do raskrižja, sad više ne idemo ovim putem do Ptičjeg vrha, nego idemo lijevo Hofmanovim putem do planinarskog doma Ivica Sudnik i Velikog Dola. A desno vam je i Rude, znači centar, mjesto i Samobor, ovim desnim putem. Iako piše da se ovud može do planinarskog doma, mi idemo lijevim putem. I u povratku opet prolazimo pokraj planinarskog doma Ivica Sudnik. Evo ga. To smo sve već vidjeli. Evo. Kupice, planinarski dom. Evo, sve je tu. I sad dalje nastavljamo još samo posljednji spust do mjesta gdje smo se parkirali. I to je to, putovanje će završiti. Evo ga, još malo. I evo nas, stigli smo, vrh Oštrec osvojen. Još jedan vrh završen. Evo nas, tu smo kod automobila. Kao i uvijek da zaustavimo sad prvu rutu. Evo ga, stop. Evo tako, da vidite. Finish and save. Evo, sprema se. Mm,
Hiking, yes. Skip. Evo ga, vrh Oštric. Nemamo interneta, ne veze. 752 metra, planinarenje. 2,18 sati vrijeme hoda, 6,31 km, 2,7 km na sat. Evo, profil uspona. Vidite, na početku veliki. Pa do ptičeg vrha veliki, ili planinarski dom željezničar, to je tu negdje. I onda do Oštrica završni uspon. Pa smo se vratili do planinarskog doma željezničar, pa do Dražićinog kamena i povratak je oprek natrag. Znači, to bi bilo to. Ne znam zašto se mapa ne vidi, ali nema se. Finish. Možda će se sad vidjeti. Evo, completed, Oštric. Ne znam, valjda treba biti na internetu. Evo. To bi bilo to, ako su vam videi korisni, zanimljivi, volite gledati prirodu i uživati u planinama i vrhovima, lajkajte ovaj video, pretplatite se i ako ste u mogućnosti, razmotrite da donirate možda koju kunu u fond za južne hrvatske otoke i za južnu Hrvatsku, gdje skupljam ja. Da bi osvojio sve hrvatske vrhove, znači trebamo i ove južne, budući da sam ja iz sjeverne Hrvatske, dosta je skupo dolje, trajekt, autoput, smješta i tako dalje. Tako da ako možete si priuštiti, donirajte možda koju kunu. Evo, to bi bilo to, vidimo se, pogledajte moju playlistu svi hrvatski vrhovi, pogledajte sljedeći vrh Samoborsko gorja i tako da vidimo se u sljedećem videu. Ugodan dan vam želim i lijep pozdrav!